Hokej ponovno, čini nam se, diše punim plućima u Domu sportova. Više od 6000 gledatelja u Zagrebu vidjelo je i drugu pobjedu samo dva dana svojih ljubimaca. Medveščak je ovoga puta skladao treću momčad Ebela, Innsbruck, rezultatom 3-1. Nakon odlične partije protiv Vijene i prvog njihovog poraza u osnovnom dijelu utakmice, u Brlog je stigla ekipa koja je u gostima ipak ne baš toliko jaka kao što je kod kuće. S druge strane, Medvedi su tipična domaćinska ekipa, stoga su ljubitelji hokeja s pravom očekivali dobro izdanje Medveščaka. 3-1 pobjeda Medveda, a golove su za domaći sastav postigli Mahmud Olden i Koski Ranta. Veliku utakmicu ponovno je odigrao novi golman Medveda, Kevin Paulin, koji je upisao velike 44 obrane. Ovom pobjedom Medveščak je tako vratio istom mjerom Innsbrucku za poraz u njihovom prvom susretu. A već u ovaj utorak naši hokejaši dočekuju Znojmo, protiv kojeg su već upisali pobjedu ove sezone, i to u Češkoj nakon produžetaka. Izgledalo je stvarno dobro, borili smo se cijelu utakmicu, moram naravno golmana istaknuti jer šta je radio na golu, to je bilo čudo, posebno treću trećinu. Sad pred kraj kad smo imali isključenje, kad su oni vadili golmana, stisli su nas, oni stvarno izvadio sve i svaka čast. U prvoj trećini smo odlično krenuli, malo smo u drugoj pali, ali u treću smo još isto potvrdili to vodstvo i pobjedu. A big win for us. Three points, you know. Velika tri boda za nas. U ove zadnje dvije utakmice igrali smo protiv stvarno dobrih momčadi. Usvojili smo 6 bodova, što smo i željeli. Dolazi nam utorak još jedna sjajna ekipa, a mi zaista igramo dobro na svom ledu. Trener je dobro skautirao Innsbruck. Zabili su nam samo jedan gol, inače zabijaju puno više po utakmici, što znači da smo odradili dobar posao. Ali Kevin Paulin na golu je bio zaista sjajan i puno nam je pomogao.